godina koja se bliži kraju bila je prepuna izazova ne samo zbog pandemije, već i zbog katastrofalnog potresa koji je pogodio Sisak i velik dio Banovine 29. prosinca 2020. ističe gradonačelnica Siska Kristina Ikić-Baniček. Naravno da je uklanjanje katastrofalnih posljedica potresa koji nas je zadesio obilježio Sisak 2021. Ali drago mi je da smo usprkos svemu tome uspjeli imati i lijepih stvari i lijepih uspomena. Otvaranje sportske dvorane Zeleni brijeg, prve gradske sportske dvorane na koju smo dugo čekali, budući su sve ostale dvorane napravljene kao popratne zgrade, dakle za odvijanje školskog sporta. Stoga nam nijedna od tih dvorana nije mogla biti dostatna za sve naše potrebe dvoranskih sportova. Prekrasan događaj koji je isto tako obilježio 2021. u Sisku je bio i zlatna pirueta i nadam se da će takvih sportskih događaja bez obzira na sport, ali s obzirom na sportsku infrastrukturu biti sve više u gradu Sisku. Sve što nas je zadesilo je ipak dokazalo da su Siščani borci, da se možemo osloniti sami na sebe, da možemo vlastitim sredstvima iz gradskog proračuna ne samo omogućiti direktnu pomoć našim sugrađanima u iznosu 26 milijuna kuna kroz vrijednosne kartice, kroz oslobođenja plaćanja, gospodarenja otpadom, plaćanja vode, plaćanja gradskog prometa, plaćanje dakle elaborata nekih hitnih i hitnih sanacija, sve ono što smo direktno omogućili našim sugrađanima da se fokusiraju na normalizaciju života i povratak. Pokazalo je i da smo sposobni se doslovno u ne 24 nego u 2 sata organizirati hitne službe i omogućiti normalizaciju života. Omogućilo je da Sisak ima, pokazalo nam je da Sisak ima jako puno prijatelja, budući su u tim prvim danima brojni volonteri iz okolice Siska, ali iz cijele Hrvatske pohrlili, od srca im na tome hvala. Znači, jedno veliko prekrasno zajedništvo koje nas je u svoj toj nevolji držalo, rekla bih, ta prva 2 mjeseca kada smo svi nekako grozničavo se pribojavali novih podrhtavanja i željeli prije svega riješiti humanitarnu katastrofu koju smo imali. No sada je došlo vrijeme i za razmišljanje o novim projektima, među kojima se izdvaja kapitalni projekt odgojno-obrazovnog kompleksa Galdovo, ali i projekt nove knjižnice u centru Siska, najavljuje gradonačelnica. Gdje želimo na Trgu Ljudevita Posavskog dostojno smjestiti i gradski i dječji odjel, ali ne zaboraviti na prioritete kod obnove. To je prije svega osnovna škola Huljevića, zatim dvorana osnovne škole Viktorovac, odgojno-obrazovni kompleks Galdovo sa školom Galdovo i iza toga dakle kino Kazalište 21 i KKV. Kada to napravimo, moći ćemo reći da smo normalizirali život u Sisku i da možemo ponovno i one školske potrebe, dakle da lijepo je našim mališanima i u školama u kojima su sada, ali sigurna sam da se žele vratiti u svoje škole i ponovno se posvetiti svom učenju u učionicama na koje su navikli. Unatoč svim problemima koje je prouzročio potres, u Sisku se i ove godine ulagalo u komunalnu infrastrukturu, a planova ima i za godinu koja slijedi. Planovi su naravno u okolici nove sportske dvorane dovršiti projekt Park and Ride, dakle parkirališta za sve one koji putuju vlakom za Zagreb ili autobusom. Želja nam je Zvonimirovu u potpunosti obnoviti i Kvirinovu. Želja nam je nastaviti sanaciju prometnice u Gredi, gdje smo kroz prvu fazu dali potpuno novu prometnicu u prvom dijelu. Budući da je dugačko selo, sada ćemo ići u drugu fazu. Želja nam je nastaviti sa sanacijama nekih prometnica koje smo isto tako započeli u prethodnim godinama. Prije svega radi se o prometnici kroz Mađare, zatim prometnici prema Mahovu, dakle iz Palanjka prema Mahovu. Sve su to neke prometnice koje možda nisu u centru grada, ali su izuzetno frekventne i rekla bih žile kucavice na periferiji našega grada, gdje je velika frekvencija i velika potreba.
Nastavit ćemo dakle, popravljati ceste koje su sa dotrajalim asfaltom, kao ove što smo spomenuli na lokaciji u blizini sportske dvorane Zeleni brijeg, ali želja nam je i neke nove prometnice na Zelenom brijegu napraviti. Ove godine smo dosta uložili u taj dio, bilo bi šteta da sada stanemo jednostavno. Jer nove prometnice znači razvoj pojedinog dijela grada, naglašava gradonačelnica, najavljujući nastavak dosadašnjih, ali i neka nova ulaganja i u gradsku četvrt Sisak Novi.